Na putu koji je još u rimsko doba povezivao Ludbreg s rimskim postajama u Međimurju nastalo je mjesto Sveti Đurđ. Na prvi se pogled ono ne razlikuje bitno od okolnih mjesta s razvedenim cestama i putovima uz koje se nižu okućnice. Tu su javne službe, od škole do vrtića, društvenih domova te zdravstvene skrbi. No ako upitate bilo koga u mjestu po čemu je ono osobito, svi će početi nabrajati različite zanimljivosti. Zaći će i u davnu prošlost i objasniti što sve rade u sadašnjosti. Pa krenimo zajedno. Što su sve napravili općinari s načelnikom volonterom, inače profesorom etike i hrvatskog jezika? Najveći rezultat je svakako sportska dvorana pri osnovnoj školi Sveti Đurđ, gdje je općina sufinancirala sa 35%. Dakle, tu je i kompletna zdravstvena usluga koju smo pružili žiteljima općine Sveti Đurđ, od ordinacije opće medicine, zubne ambulante i ljekarne. Tako da je ovo jedan veliki posao koji je odrađen kako bi se podigla kvaliteta življenja u našoj općini. S druge strane, također sam ponosan na jedan rezultat, a to je asfaltiranje cesta na našoj općini. Naime, mi smo već prije 2 godine asfaltirali zadnju cestu i tako smo postali prvi u županiji sa 100% asfaltiranim cestama. Područje općine Đurđ rasprostranjeno je na 9 naselja i broji 4300 stanovnika. Sva ta naselja spadaju pod župu koja se prvi put na popisu župa Zagrebačke biskupije spominje 1334. godine. Središnja crkva Svetoga Jurija građena je u 18. stoljeću za vrijeme gospodara Ludbrega, bana Adama Bačanija, a posvećena je 1775. godine. Za prijašnjih je upravitelja nekoliko puta obnavljana. Uz nju tu su još 4 crkve. Crkve su uščuvane, puno se na njima radilo, promijenjena, izmijenjena su krovišta od negdje čak potpuno nove grede, letve, crijep. Sad nam više preostaje, tako smatramo, rada na onom duhovnom planu. Ovo materijalno, eto, donekle smo zbrinuli, a Božjom providnošću dobili smo, eto, mladog, agilnog, punog žara i ljubave prema svima nama župnika i mislim da nam sad slijedi taj duhovni dio. Za duhovni pastoral zadužen je novi svećenik Vlado Borak. On je prije 5 mjeseci stigao u Đurđu i pokrenuo različite aktivnosti. Ujedno je otvorio i internetsku stranicu na kojoj se mogu doznati sve pojedinosti o ovome mjestu. Kada obavi sva svoja zaduženja, najdraže mu je s mještanima malo zasvirati. Ima tu još zanimljivih glazbenika, od neizostavne limene glazbe, koju ćemo čuti nešto kasnije, do kulturno-umjetničkog društva Jure Lončarić, osnovanog 1987. Različitim nastupima i mnogobrojnim uspjesima diljem zemlje i u inozemstvu zadužili su svoje mjesto. Što se tiče rukovodstva, tu smo mi stariji, ali što se tiče tamburaša, to su djeca, osnovnoškolci i srednjoškolci. Kakvi su glazbenici? Pa mogu se pohvaliti da su izvrsni. Imaju volje, strpljenja, uporni su u radu i rezultati se vide. Društvo koje se može pohvaliti svojom dugom tradicijom je i ovo. Možemo reći i ponositi se time kako imamo čak 3 stoljetna dobrovoljna vatrogasna društva, među kojima je ono u Hrženici i najstarije seosko dobrovoljno vatrogasno društvo na području Europe u ovom dijelu, znači području Srednje Europe. Oni su često, kao i u drugim mjestima, središte svih zbivanja. I srećom, više ih se vidi na plesnom podiju nego na zgarištu. Kad je kod vas zadnji put bio požar? Evo, požar je bio u polovici prošle godine, međutim, moram se pohvaliti kako ovih požara sve manje, a što normalno zahvaljujemo samim pučanstvu, samim građanima koji nam daju manje posla, znači da se drže onih naputaka koje mi redovito dajemo. I sad ispada da su u Đurđu samo muškarci aktivni. S time se sigurno ne bi složile tamošnje žene. U našem kraju se i vele da žena drži 3 ugla kuće, ali mislim svaka čast, muški nema uvreda i to, ali mislim da kod nas u našem kraju drži i 4 ugla. U krivu su dok se veli da 100 baba kilova djeca, jer bez obzira na to kad nije bilo muški, mi smo radile, mi smo ostvarivale, mi se i dalje ćemo ostati, tako borit ćemo se.
Prije 3 godine žene iz 9 naselja općine Đurđ okupile su se u udruzi Hrvatsko srce i pokrenule niz akcija. Prva akcija je bila prodavanje kolača za naše, da imamo novce za svoje potrebe, jer mi ne dobivamo od nikud novce, same se financiramo, pa smo imale jedan lijepi izlet, smo se same organizirale u Međugorje, pa smo imale sportske susrete, isto također same smo se financirale i bilo je još par akcija, recimo dodjeljivale smo od tih prihoda koje smo skupljale majkama koje imaju 3 djece ili više đaka u škole, pa smo neku financijsku pomoć dale koliko se je moglo. I uz pomoć općine i naše članice, ali i svih mještana, župljana koji su nam financijski pomagali svojim dobrovoljnim prilozima, uspjeli smo dobiti tu prestižnu plaketu, znači dobili smo taj zlatni cvijet za prvo mjesto u konkurenciji 23 naselja, znači općinska središta u Varaždinskoj županiji. Mislim da je to stvarno veliki uspjeh. I u osnovnoj školi, koja ima 368 učenika, pokrenute su različite radionice. U njima se izrađuju suveniri, oslikavaju boce i dekorativni predmeti. I sve se to izlaže na županijskim smotrama učeničkog zadrugarstva, obrtničkim sajmovima i izložbi cvijeća. Jedan se dio zbirke i proda. Djeca su pokazala jako veliki interes za rad zadruge, pa eto na taj način se razvija odgovornost. Pokrivaju se i interesi te djece da im se osmisli njihovo slobodno vrijeme. O imenima i uzgoju biljaka ova mlada vjeroučiteljica iz Karlovca baš ništa ne zna, ali zna što joj nedostaje u mjestu. Moram priznati da mi nedostaje grad jer sam odrasla skroz u gradu, sam bila i nedostaje mi grad, ali kazam. Ima i ovo svojih prednosti. Svježiji je zrak, u svakom slučaju ne trčim za tramvajima. Dobre. Nakupljam kile, ne trčim za tramvajima, evo, recimo tako. I premda su u praznici, školska su vrata otvorena. Tu smo zatekli djelatnike Hrvatskog crvenog križa iz Ludbrega koji su prikupili 81 dozu krvi. Nismo stigli na vrijeme pobjeći, pa nam se dogodilo ovo. Oslabljeni za 4 decilitra krvi nastavili smo sa snimanjem i doznali da nije baš sve tako bajno u Svetome Đurđu. Ovaj poljoprivrednik već 40 godina živi od zemlje i kad bi se ponovno rodio, odabrao bi drugčiji put. Kad bi završio školu, bilo bi bolje, normalno da lakše živjeti negdje u dobrom preduzeću, nekako da je lakše nego na poljoprivredi. Tu se puno radi, pa mi smo nekad radili. Na večer dok smo došli do postaje, smo skoro zaspa, tako sam bio umoran. Svakon istav dan, tu se radilo, s traktorom sam vozio šudra, peska van, zdrave. Za plaće, normalno smo zarađivali. Bilo je prije bolje za vrijeme komunista. To smo se sve napravili za vrijeme komunizma. Dobro, sad ovo malo to fasada i te vrela. Prije je bilo lakše, lepše. Mještani nisu najsretniji zbog prvih susjeda. U njihovoj su blizini 2 romska naselja. Po novom zakonu o socijalnoj skrbi također im nabavljamo ogrjev za svaku njihovu obitelj, a na neki način oni bi još ipak trebali pokazati i vratiti nama jednim kvalitetnim ponašanjem prema općoj zajednici tu brigu. Ta djeca dolaze u školu, oni ne znaju hrvatski jezik, mi njih najprije moramo naučiti govoriti, a tek kasnije onda nakon nekog vremena pristupamo samom odgojno-obrazovnom radu, razvoju higijenskih navika, radnih navika i tako dalje, što nije lako, ali vidimo rezultate i to nam daje poticaja za daljnji rad. Probleme ostavljamo nadležnima, a ovu je razglednicu najbolje završiti veselo.